Pozdrav svima. Evo nas u Kulturnom centru Novog Sada i ovaj put imam jedno veliko zadovoljstvo da predstavim temu koja ranije nikad nije bila obrađivana, kad kažem ranije, možda u zadnjih stotinja godina, pošto su se Dubrovčani nekad s njom detaljno bavili, ali u zadnjih stotinja godina nije bila obrađivana na adekvatan način i ovo predavanje nema cijenu. Zato možemo biti zahvalni direktoru Kulturnog centra Bojanu Panaotoviću koji je omogućio da ovo predavanje vide milioni ljudi širom bivše Jugoslavije, Evrope i svijeta. Zahvaljujući ovom Kulturnom centru i stotine tisuća ljudi iz Hrvatske gleda ova predavanja, pošto kao što znate meni već u zadnjih preko godinu, godinu i pol dana u Hrvatskoj niti me zovu, jedno predavanje je bilo, nema me u medijima, izbacili su me iz Večernjeg lista gdje sam bio najčitaniji i tako dalje i tako dalje. Međutim, mi se ovdje već negdje bližimo, tu smo negdje oko milion pregleda sa hrvatskih IP adresa, dakle postoji interes hrvatske javnosti, a za ovo predavanje postoji interes i hrvatske i srpske, a vjerujem i bosanske i druge javnosti. Ne možemo pričati o Dubrovniku, bilo bi licemjerno, a da ne spomenemo divljački napad JNA i crnogorske vojske na Dubrovnik. Koliko tu možemo optuživati Srbe, ne znam, istina da je tad JNA već prešla na srpsku stranu i dalje su njom rukovodili glavnom Hrvati i da je to bio jedan napad koji ne znam koliko ima veze sa Srbima, ali ajde, u svakom slučaju napad na UNESCO zaštićeni spomenik kulture je jedna civilizacijska sramota, koliko god da ima u tom napadu srpske krivice, previše je. Među puno veća krivica je velikog hrvatskog prijatelja Mila Đukanovića. Ovako izgleda Dubrovnik. I svaka priča o dubrovačkoj književnosti u Hrvatskoj započinje upravo time. Kaže, jeste tako čuvali dubrovačku književnost time što ste napadali Dubrovnik. Međutim, to ništa ne dokazuje. Ovdje vidimo rušenje Mostarskog mosta kojeg su srušili Hrvati. Da li je to dokaz da Hrvati nemaju veze sa Mostarom zato što su također, kao i Dubrovnik, uništili ovaj UNESCO zaštićeni spomenik kulture? Ovako izgleda istočni Mostar, bio je daleko razrušeniji od Dubrovnika, zapravo jedini grad u čitavoj bivšoj Jugoslaviji koji je stradao kao više od Mostara bio je Vukovar. I da li to dokazuje da Hrvati nemaju ništa sa Mostarom? I granatiranje Dubrovnika, i granatiranje Mostarskog mosta, sramotne su stranice u povijesti Srba i Hrvata. I onda neki dan na hrvatskoj televiziji imamo, odnosno RTL, to je jedna od hrvatskih nacionalnih televizija, imamo ovu voditeljicu koja se iščuđava, koja se ismijava, kaže Srbi svojataju Dubrovnik, Hrvati vole tu riječ svojataju, i kaže Dubrovčani za direkt, to mogu samo oni. Prvo, koji Dubrovčani? Dubrovnik je imao 10.000 stanovnika pred 100 godina. Znači u 100 godina, a već tad nisu svi bili Dubrovčani, u 100 godina, danas već ih je imao tamo 50-ih, 60-ih godina ih je imao već blizu 50.000. Prema tome, današnji Dubrovčani nemaju nikakve veze sa onim Dubrovčanima od pred 100-120 godina. U Dubrovniku nema danas 2-3 izvorna prezimena. U najboljem slučaju Dubrovčani su iz Konavala i Cavtata, od kuda su po majici i moji. Tako da sam ja u najmanju ruku jednako kompetentan da pričam o Dubrovniku kao i ti navodni Dubrovčani. Tako to što se oni iščuđavaju, Nikola Tolja koji je doktorirao na Srbima katolicima, čini mi se da je radio doktorski, u svakom slučaju napravio jednu ogromnu knjigu, i koji nije naklonjen Srbima, kaže da mnogi današnji Dubrovčani ne znaju da su im preci bili Srbi katolici. To on kaže, to nisam rekao ja. Ona pita kakve veze Gundulić ima sa Dubrovnikom. Pa možda, evo, pogledajte ovu sliku dobro, na toj slici je Frano Gundulić, posljednji potomak dubrovačke obitelji Gundulić, posljednji potomak Đive Gundulića, jedan od najpoštovanijih Dubrovčana u Austro-Ugarskoj, malteški vitez, dobio je sva moguća odlikovanja, toliko ga je Bečki dvor cijenio da mu je dozvolio da na 100 godišnicu pada Dubrovačke, odnosno 90 i nešto godina pada Dubrovačke republike, izvijesi dubrovačku zastavu. Taj čovjek je bio načelnik općine ili gradonačelnik Dubrovnika, a taj čovjek je bio iz redova Srpske stranke u Dubrovniku. Pa odakle onda Srpska stranka u Dubrovniku?
Odakle Frano Gundulić, posljednjih potomak Gundulića u srpskoj stranci i kako to da srpska stranka vlada Dubrovnikom u drugom dijelu 19. stoljeća? Kako to ako oni nemaju nikakve veze sa Srbima, kad se pitaju kakve veze ima Gundulić sa Srbima? Pa taj Frano Gondola ili Gundulić je svoj život završio tako što se ubio. A ubio se zato što su ga Hrvati napali, kad su se borili da preuzmu Dubrovnik od srpske stranke, da je pokrao neki novac, pronevjerio, što je bila laž, i taj Frano Gundulić je tada izvršio samo ubojstvo. Đivo Gundulić, njegov predak, je u Osmanu nekoliko stihova posvetio Hrvatskoj. A sve ostalo, ima ih 11.000, posvećuje Srbima, Makedoniji, Hercegovini, Bosni. 1880. Srpska Dubrovačka omladina, tako se zvala organizacija, predlaže da se Gunduliću digne spomenik, ovaj koji danas stoji u Dubrovniku, a Općinsko vijeće grada Dubrovnika taj predlog je usvojilo i 1892. podiže spomenik. U odboru za proslavu 300 godina od Gundulićeve smrti bili su Medo Pucić, Pero Budmani, Ivo Kaznačić, Mato Vodopić i Luko Zore. Ja vam sad neću citirati Matu Vodopića šta on kaže o Hrvatima, neću vam reći da ovdje imam knjigu Luka Zore, koja se zove Dubrovčani su Srbi, samo ću reći da su svi ovi ljudi bili Srbi, katoličke vjere, ali Srbi. 15.8.82. taj odbor otputio je pismo Jovanu Ristiću, namjesniku kralja Aleksandra Obrenovića. Čitajte pismo. Nama Srbima ponos ispunjava grudi, kad god spomenemo naš stari i tolikom slavom obječani Dubrovnik i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Imate ovdje, pa čitajte sami to pismo. Dakle, to je odgovor na pitanje kakve veze Gundulić ima sa Srbima, kakve veze ima sa Hrvatima, zato što mu je posljednji potomak bio u srpskoj stranci što se radi Hrvata ubio. Ovo je postavljanje tog spomenika Dubrovniku, tu je feštala ta srpska dubrovačka omladina i tako dalje. Ja o etničkom porijeku Dubrovčana u ovom predavanju neću, to ako budete i dalje provocirali i dobit ćete to predavanje. Evo, to je ta srpska dubrovačka omladina, izvorno iz onog vremena, vidimo da je ovdje katolički svećenik Dum Ivan Stojanović i drugi. Pita se ona kakve veze Držić ima u toj emisiji sa Dubrovnikom. Pa evo ovdje citiram hrvatskog autora, Frano Čale, koji kaže da jedan epizodni lik koji se tu pojavljuje da bi mu se sprdali, ono kad publika zaspi već tokom predstave, onda upada taj Golislav Hrvat koji ovdje služi za sprdnju i kaže on ne poznaje dobro jezik kojim govore Dubrovčani u toj predstavi. Njegova pojava u funkciji da bude smiješan, izraženi su njegovi problemi sa transkripcijom jata. Negdje je devojka, negdje je divojka, ovdje i ovdje. Negdje je kavizme, bježi, nesreća, gdje je djecu, a ima i jekavizama, našijenac i tako dalje, a ima i jekavskog. Pored navedenog, Golislav Hrvat u Držićevoj komediji ne poznaje ni padeže. Od toliko desetina likova o kojem Gundulić piše, jedino je Golislava odredio nacionalno Hrvat. Da su svi bili Hrvati, onda se Golislav ne bi zvao Hrvat. Kad smo već kod svojatanja, možemo tu spomenuti svojatanje Boke Kotorske, koja se u Hrvatskoj naziva Zaljev hrvatskih svetaca i hrvatske kulture. Inače, to su dva sveca. Jedan je pokatoličeni Srbin Bogdan, koji se poslije prozvao Leopold Mandić, jedan teški srbofob, a druga je bila Katarina Kosić, čije ime vama ne znači ništa, dok ne kažem Ozana Kotorska, jedna Srpkinja koja je radi siromaštva prešla sa pravoslavlja na katolicizam i posle postala sveta. Pa i ovaj vođa Hrvata u Crnoj Gori zove se Vuksanović, i kažem kome je Vuksanović hrvatsko prezime od ovih Ustašije, da Bog da mu se kćer udala za Vuksanovića. Idemo na drugu laž koju plasiraju ustaški krugovi. Dakle, ovdje ja pričam o hrvatskim nacionalističkim srbofobnim krugovima. Meni čak ne smetaju ni hrvatski konzervativci, ni hrvatski nacionalisti koji nisu srbofobi. Ja se ovdje obraćam onom jednom srbofobnom dijelu hrvatske elite. Ne hrvatskim građanima, ne Hrvatima, nego bolesnicima koje ja nazivam Ustašija, koji meni prijete smrću, klanjem, silovanjem mene i moje obitelji, kao i onima koji hrvatski javni prostor već desetljećima zagađuju srbofobijom. I jedna od njihovih poznatih srbofobnih izjava, na koju nikad nema odgovora od srpskih profesora, od srpskih intelektualaca, koji su dužni, koji su vašim novcem plaćeni da na to odgovaraju, a ne ja, koji sam nezavisni istraživač, je da Srbija nije imala renesansu, što je jedna notorna
laž, jedan bez obrazu. Pa normalno da je Srbija, kad je pala po Turke, da je zadnja stvar bila dok te Turčin odvodi u Janičare, da se ti baviš umjetnošću. Međutim, imala je. Prije svega, sudjelovala je i u makedonskoj renesansi, koja je bila bizantska ili vizantijska, a onda i u paleološkoj renesansi, koja je bila druga iza te makedonske, koja je inicirala i koja je predodredila evropsku renesansu. Vi morate shvatiti da u to vrijeme, prije pada Bizanta, Bizant, Carigrad je najkulturnije mjesto Evrope i svijeta i da je Srbija, pošto je bliže Bizantu, kulturnija nego ovi koji žive na zapadu, na većem civilizacijskom nivou. Toj epohi velikog procvata arhitekture, umjetnosti, filozofije, bila je zahvaćena i Srbija. Dakle, ne da su Srbi imali renesansu, nego su imali daleko prije ostatka Evrope. Nasilno je prekidaju Turci. Crkva Krista Spasitelja u polju, ili kratko crkva Hora, vidite ovdje, predstavlja jedno od najljepših primjera bizantske renesanse. Evo vidite kako ona je slikana iznutra. Pa šta je to nego najljepša renesansa? Evo ga, Krist Spasitelj ovdje. Također, Srbija sudjeluje u ovoj evropskoj renesansi. Despot Stefan piše jedno predivno dijelo Slovo ljubve i Dimitrije Kantakuzin također Slova ljubavi, koji su najljepši primjeri evropske renesansne književnosti, a jedan od najboljih primjera renesanse je nevjerovatno dobra biografija Despota Stefana, koju je napisao Konstantin Filozof, koji je bio jedan od najučenijih ljudi generalno sa prostora Južnih Slavena. On je svoje dijelo temeljio na antičkoj književnosti, a to je glavna karakteristika renesanse. Znamo da renesansa pretežno počinje padom Carigrada kad brojni filozofi bježe u Veneciju i u zapadnu Evropu. I ovo je ta knjiga, srpska renesansna knjiga. Drugi napad tih hrvatskih klerofašističkih srbofobnih krugova je da Srbi nisu imali barok. Kako nisu? Ne u onoj mjeri jer su bili po Turcima kao, recimo, što imao zapad, ali su imali, recimo, Zaharija Orfelina koji se rodio u Vukovaru, umro u Novom Sadu ovdje, pjesnik, slikar, kaligraf, bakrorezac, povjesničar, fizičar, pisac školskih udžbenika, napisao je 10 dužih baroknih pjesama, od kojih je najznačajnija Plač Serbri, u dvije verzije, narodnoj i crkveno-slavenskoj. Bio je član Umjetničke akademije u Beču, 1768. Štampao u Veneciji slaveno-serbski magazin, koji je prvi časopis uopće Južnih Slavena. Tako da Srbi koji tad stenju pod turskim ropstvom ipak imaju i barok. Evo, to je taj magazin danas kako izgleda. To je on. Tu je i Gavrilo Stefanović Venclović, svećenik, prosvjetitelj, slikar, prevoditelj i pjesnik. Isto također je bio barokni pisac. 1743. napisao je nevjerovatnu dramu Udvorenje Arhanđela Gavrila Djevojci Mariji. Svi vi koji ste vjernici, preporučam da to pročitate. Još jedan primjer srpske pismenosti tada je bukvar Save Inoka Dečanca, 1579. znači daleko prije Vuka Karadžića. I sad dolazimo do ovog, ne znam kako bi ja nazvao tog čovjeka, Mario Jareb se zove, koji ovako pokvareno kaže, i stvarno nisko i bjedno, da su se i mnogi Hrvati ogradili, kaže šta su Srbi imali od kulture osim rakiju i gusle. Pa dobro da priznaje da su gusle srpske, evo ja nisam znao da su gusle isključivo srpske, sad znamo od njega. Taj čovjek inače izbjegava duel sa mnom, iako su ga zvali sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu i predlagali su da on i ovaj drugi dođu na duel, znači ne on sam, i tamo bi vjerovatno većina publike bila naklonjena njemu. Ja ga i ovim putem pozivam na duel da vidimo da li je srpska kultura samo rakija i gusle. Sramotna izjava. I to na nacionalnoj televiziji. To je nešto što je na RTS-u nemoguće. Na RTS-u da neko dođe i pljuje po Hrvatima, to nema šanse. Ovo isto jedan isto kaže, ne znam kako bi ga nazvao, čovjek koji se gurao na predavanja nas koji smo u Zagrebu, recimo ja sam u Zagrebu 100 puta punio predavanja, on je profesor biologije. I sad kako je on kao biolog kompetentan da priča i o povijesti, i o politici, i o svemu, a mene napadate što ja koji sam završio katolički bogoslovni fakultet, koji sam magistrirao, koji sam imao profesore kakvi ovi u Filozofskom fakultetu u Beogradu i Novom Sadu ne mogu zamisliti, što se bavim istorijom.
Pa to je fakultet društvena, pa sve nauke su izašle iz Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Međutim, njemu u Hrvatskoj niko ne prigovara, to je jedan veliki srbofob, koji evo i ovoj emisiji koju sam ovdje slikao, priča kako je Andrić se izjašnjavao kao Jugoslaven, što je laž, izjašnjavao se kao Srbin. Napada, pazite dok ide ludilo, napada Kolendića da mu je neki potomak bio u Udbi, to je najvećih lingvista s područja Hrvatske, inače izjašnjavao se kao Srbin iz Dubrovnika svih vremena, a u isto vrijeme brani HDZ i Gordana Grlića Radmana, ministra Hrvatskog, koji je najveći potomak crvene komunističke buržuazije na svijetu. Njegov otac nema u čemu nije bio direktor, partijac, komunjara tada. I sad ovaj tu o tome priča i u svakoj emisiji koja se zove Peti dan, za koji su oni debelo plaćeni tisućama eura, napada Srbe, izruguje se Srbima, laže o Srbima i on kao Makedonac je tamo redovan, a ja kao hrvatski građanin ne mogu doći na hrvatsku televiziju, nisam već bio par godina, 2-3 godine, čak i 2-3 emisije koje su snimili sa mnom zadnje nisu izbacili, a postoji interes javnosti, jer ovaj čovjek ne može napuniti ništa u Zagrebu. A ja sam u Zagrebu napunio svaki kulturni centar 90 nešto puta gdje god sam bio. Ovo tu je isto u toj emisiji žena koja je bila relativno korektna, ona je rekla da dobro da i Srbi istražuju, s obzirom da nastupa sa hrvatskih pozicija, preziva se Bijelić. To zapamtite, to prezime će nam, ona je iz Dubrovnika, inače bit će nam važno kasnije za Dubrovnik. I ovo tu je jedan čovjek, on je, ja mislim da je on Crnogorac po rijekom, ali prihvatio hrvatski identitet, neka, koji kaže, najveća bi poguba bila krenuti putem činjenično-povijesnog umjesto realpolitičkog. I sam sam skoro napravio tu grešku, kaže ovaj čovjek, pa sam išao gledati sve one nijanse koliko puta se pojavljaju u dubrovačkoj književnosti pridjev hrvatsko, pridjev srpsko, slovensko, jurisko, slovinsko, to on kaže. Mi ćemo vidjeti u ovom predavanju zašto njemu toliko smeta brojanje koliko puta dubrovčani svoj jezik nazivaju srpski, a koliko hrvatski. Vidjet ćemo to u predavanju. Prijepori oko jezika su veliki. Da bi mi shvatili čija je dubrovačka književnost, moramo shvatiti koji je jezik i čiji jezik kojim pričamo. Bošnjaci kažu, zanimljiva je činjenica da je prvi riječnik bosanskog jezika, ovog od Uskufija, štampan gotovo 200 godina prije prvog riječnika srpskog, kažu oni, koji je načinio Vuk Karadžić i prije 200 godina više nego što je Gaj kodificirao hrvatski jezik. A Hrvati kažu, zanimljiva je činjenica da je prvi riječnik hrvatskog jezika, riječnik Fausta Vrančica, tiskan 223 godine prije prvog riječnika srpskog koji je sačinio Vuk. A Srbi kažu Hrvati su ukrali srpski jezik. Najzanimljivija je činjenica da ništa od ovog nije točno, što ćemo vidjeti u ovom predavanju. Ovo isto možete vidjeti po društvenim mrežama. I zašto ja odgovaram na društvene mreže? Zato što su društvene mreže novo polje borbe. Mi smo u novom vremenu. Srpski profesori, lingvisti, filolozi, ako ih ima, moraju izaći na, jer oni su možda profesori u Srbiji, možda nisu srpski, na duel da razbiju ove laži, a ne da ja, koji nisam ni lingvista, ni filolog, ni jezičar, ni ništa od toga, da ja ovo razbijam. Ovo je jedna hrvatska laž koja se, odnosno i tih, neću reći hrvatska, jer mnogi Hrvati ne stoji za ovo, pričamo o desnoj toj struji, i ponovo kaže, nema ništa protiv hrvatskih nacionalista, desničara, patriota, ako nisu srbofobi, ako mogu zakopati sjekiru 30 godina nakon rata, jer Evropu može samo spasiti to ovaj naš dio okretanje konzervativnim, tradicionalnim kršćanskim vrijednostima. Pa u tom smislu i svaki Hrvat koji je katolik i tradicionalist i nacionalist je normalan za mene ukoliko ne mrzi Srbe. Dakle, ovo su laži koje čitamo po internetu. Kaže, prvi spomenik hrvatski je 1100. srpski 1195. Prva tiskanja knjiga, vidite kad je hrvatska, kad je srpska, i ovo je sve laž. Da vam ovdje ovako kažem, sve je ovdje laž i sad ćemo to rješavati jednu laž po jednu. Prvo, nije Miroslavovo evanđelje prva knjiga, najstariji, odnosno najstariji spomenik srpski pisani, već je to Marijansko ili Marijino evanđelje koje potječe negdje iz 10. stoljeća. Pisano je na glagoljici, i ako bude ikad prilike, ako prestanu provocirati ovakvi kao Jareb i kao taj Makedonac koji sam pokazao, napravit ću ovdje jedno predavanje o svetom Jeronimu i o glagoljici kao svetom pismu. Glagoljica je uglavnom hrvatsko pismo, ali vidimo da su povremeno pisali njim i Srbi, pa možda i Rusi, i Česi i neki drugi, ali najviše Hrvati. I vidite ovdje, to je starije, ovo je starije i od Bašćanske ploče i od Miroslavog evanđelja. A da bi stvar bila bolja, ovdje vidite jedan 20-ta godina star izvještaj iz Vjesnika, tada ugledne hrvatske novine koja više ne postoji. To su neki dani Cvita Fiskovića i tu se raspravljalo o Bašćanskoj ploči, gdje je autor rekao da Bašćanska ploča nije iz tog vremena.
Zašto? Ta crkva Svete Lucije, u kojoj stoji Bašćanska ploča, se datirala iz 11. u 12. A ovo je 10. u 11. Tako da je Srpsko-Marijansko evanđelje starije čak i da je Bašćanska ploča autentična, no paradoksalno je da stilsko-morfološki element crkve nikako ne upućuje na tako rano razdoblje. I šta on kaže u stvari? Kaže da je ta crkva gdje je nađena Bašćanska ploča negdje iz 14. stoljeća, a da je ta ploča bila originalni dio crkve i da je ranije bio neki drugi reljef u kojoj su uklesana ovaj glagoljični tekst. Međutim, on kaže, neće on reći da je Bašćanska ploča falsifikat, nego kaže ovako, da je valjda postao nekakav, znači, on kaže zaključak jasan, Bašćanska ploča je rađena točno za potrebe crkve i datacije su im istovjetne, zadnja rečenica. Dakle, Bašćanska ploča je 14. stoljeće puno posle i Miroslavog i Marijinog evanđelja. I kaže on, tu se sad vadi, da to ne znači da je Bašćanska ploča falsifikat, nego valjda je postao nekakav drugi spis, nekakav spis na nekakvom pergamentu, pa je prepisan ovdje. Drugim riječima, i Marijansko evanđelje i Miroslavlje je najvjerovatnije starije od Bašćanske ploče. Idemo na štampanu knjigu. I ovdje su lagali. Prva štampana srpska knjiga iz 1494. godine. I zašto nam je ona interesantna? Pa interesantna nam je zato što je premijer Velike Britanije Gladstone izjavio da su Srbi imali štampariju, ovu od Crnojevića, koja je bila prva državna štamparija u svijetu. Evo da se vratimo. Znači, mada kad se vratimo, opet je hrvatska tiskana prva knjiga starija nego srpska, ali je starija svega par godina. Znači, to je jedina stvar gdje je ta srpska starija. Idemo dalje. Roman, ovdje lažno prikazuju prvi roman da je Astrid i Natalija, Anastasija Stojković, znači taj Anastasija Stojković bio genijalac koji je bio dekan univerziteta u Harkovu, znači baš me zanima koji je Hrvat tada bio dekan negdje na tako velikoj poziciji kad se već rugaju, ali ajde, ja bih mogao napraviti predavanje Hrvati koji su stvarali Evropa od to kad se ovi tamo smire. Znači, to je modern, prvi modern roman. Međutim, Srbi imaju puno starije romane, a to je recimo ova Aleksandrida, koja je jako utjecala i na hrvatsku književnost, imate na Čirilici i na Čakavskom u Hrvatskoj. Evo, sad vidimo srpska knjiga na glagoljici, hrvatska na Čirilici, nije tada bilo kao danas. I ta Aleksandrida je daleko starija od Zoranića i njegovih planina, koji je jedan jako interesantan roman o jednom momku Zoranu koji tako ide, imao sam ga ja za lektiru. Također, prvi riječnik, lažu, prvi riječnik našeg jezika ikad, za koji danas znamo, sastavljen je prije 1459. Znači, prvi srpski riječnik je negdje oko 1450. recimo, nazvan je arapsko-perzijsko-grčko-srpski. Izašao je u dva izdanja, jedno ekavsko i jedno jekavsko. Znači, još tada, pred 500 godina, Srbi su i jekavci i ekavci. Uglavnom je baziran ovaj ekavski na staroslavenskom jeziku, a ovaj drugi na narodnom. Oni drugi je napravljen poslije pada Smedereva, riječnik nije poznat, autor riječnika. Drugo izdanje, znači, nastalo je na temelju prvom i puno više liči na narodni jezik, s tim da su Turci prenijeli srpski lingvonim, znači, ovaj drugo izdanje postojećeg riječnika, ali za narodni jezik. Evo, to je vam je taj riječnik. Ovako mi izgleda i ta slava Bogu gospodinu svetom i blagoslovljenije na proroka Jego i tako dalje. Vidite kako to izgleda, evo, to vam je izvorni taj riječnik, i to nisu otkrili Srbi, nego ovaj Džaferoglu Turčin, koji kaže u ovom malom članku pokušat ću opisati rukopis koji niko do sad nije spomenuo, a može imati značaj za srpski jezik. Ovaj zanimljivi rukopis za Sofiju u stvari je riječnik pisan arapskim pismom na četiri jezika, od kojih jedan srpski. Iako nema naznaku autora vremenu knjige, vrlo lako je sudeći da je to u pitanju jedan od najstarijih spomenika srpskog jezika ikad. Dakle, taj riječnik je stariji, pošto je iz 1450. da se opet tamo vratimo, stariji je od ovog Faustovog Vrančića. Za više od 100, skoro 150 godina je stariji, ali Faustov Vrančić riječnik nije hrvatski. Sad ćemo vidjeti kako ga je on nazvao. Znači, i to su slagali. Tako da im ništa ne vjerujete hrvatskim povjesničarima, lingvistima i tako dalje. Drugi riječnik, a prvi koji je sigurno sastavio naš čovjek, je taj riječnik Fausta Vrančića. Zove se riječnik pet najuglednijih evropskih jezika, jezika Evrope. U njemu je naš jezik nazvan dalmatinskim, a ne hrvatskim. Međutim, Vrančić nas nije ostavio u nedoumici, već jasno objašnjava na koji jezik misli.
dalmatinski, hrvatski, srpski ili bosanski, jer je sve ovo jedan jezik jest, ima riči i slova koja se lahko izgovaraju. Znači, za njega je dalmatinski isto što je hrvatski, srpski ili bosanski. U taj dalmatinski jezik po Vrančiću spadaju i Srbi i oni koji su pravoslavni, oni koji pišu ćirilicom. Vidite, ovdje velikim slovima sam stavio Srbi, znači do Bugarske, to nije ova današnja Bugarska, nego jedan prostor više prema Srbiji. Znači, i ovi koji su grčke religije, vidite, Grekorim religionem, i Kirilus, oni koji pišu ćirilicom. Znači, ko je sve to ovdje piše? Makedonija, Trakija, Dalmacija, Kroacija, Bosna, Slavonija, Srbija. I taj dio Bugarske prema Srbiji. To su po njemu svi govornici dalmatinskog jezika. To je taj, vidite, izvorno piše Dalmatije, a ne Kroacije. Evo opet još jednom Dalmatika. I ovdje vidite plavim slovima da je jezik Srba, ovaj jedan vatikanski izvještaj barskog nadbiskupa, nekad se i srpski jezik nazivao dalmatinskim jezikom. Znači, ne možete uzimati Fausta Vrančića kao hrvatski, kad je on i hrvatski, i bosanski, i srpski. Idemo dalje, prva gramatika, i to lažu, kaže 1604. gramatika hrvatskog jezika, nigdje se taj jezik ne zove hrvatski, prva naša gramatika ikad izašla je 604. Zove se Ilirska, kao što vidite, a njezin autor, Bartol Kašić, koji inače bio čakavaca Paga, znači to mu nije bio materin jezik, nego ga je naučio gdje? U Beogradu i Dubrovniku, pošto je većinu života proveo u Beogradu i Dubrovniku. Nazvao ga je jezik slovenski, bosanski, dalmatinski ili dubrovački. Hrvatski nije nazvao, doduše ni srpski. U predgovoru te gramatike Kašić piše da je ilirski jezik prvo morao naučiti i da gramatiku stavlja po direktivi Vatikana, odnosno Kongregacije za propagandu vjere, koju nije smio odbiti. Kaže da piše za potrebe katoličkih misionara koji idu u susjedne zemlje. Na drugim rečima ovo piše da bi Srbe vjerio ili pravoslavce u katoličku vjeru. Ćirilicu naziva srpskim slovima, kaže, znam ja dobro da se ovi nauk sklada veoma s našim srpski slovi. Znači, Kašić, iako je Hrvat, čakavac, Srbe smatra svojima. I kaže, pošto mi imamo više slova, trebala nam je ćirilica, jer neke ne možemo, odnosno glasove, izraziti na latinici. Kašić, iako čakavac, po želji Dubrovčana i uz pomoć splitskog nadbiskupa preveo je Novi Zavjet. I onda su se Dubrovčani bunili, rekli su da je stavio čakavske riječi da to nije dubrovački, branio ga je dubrovački biskup, napao ga i senski biskup, recimo, i on se brani, morao se braniti na kraju pred isusovačkim generalom jezuitskim, i kaže da je to više u jeziku mog naroda, a Dubrovčani su kao revnosni katolici tražili da se Novi Zavjet prevede na jezik kakav se u Dubrovniku oglašavao i govorio, kao što je recimo 1638, vidjet ćemo kasnije, na srpskom jeziku da ga svak bolje razumije. Imam jedan oglas iz Dubrovnika tada, ali dubrovački nadbiskup ga brani. U pismu isusovačkom generalu jasno je naglasio razliku između svog čakavskom, kojim se govorio na Pagu i kojeg možemo vezati za Hrvate, i dubrovačkog štokavskog jezika. Prevođenje je inicirala Kongregacija za propagandu vjere zbog katoličavanja Srba. A još više od Srba bilo im je važno sprečavanje širenja protestantizma, jer je Matija Vlačić i Ilirik, Stjepan Konzul, Istranin, Anton Dalmatin, drugi, oni su prevodili već tada Bibliju na hrvatski jezik. I da je Vatikan to nije uništio, Hrvati bi imali svoj književni jezik stotinama godina ranije, možda i svi južni Sloveni, i mi bi imali književnost i znanost i filozofiju i sve stotinama godina prije, ali nam Vatikan to nije dozvolio. Iznio je misli o potrebama jednog književnog jezika za sve južne Slovene. Znači, pokvareno je da se Hrvati licemjerno pozivaju na Kašića kad je on htio jedan jezik i za Srbe i Hrvate, a hrvatski lingvisti tvrde da je to različit jezik. Po naređenju, znači, Aqua Vive radi tu slavensku gramatiku, koju naziva ilirska, i koristio je, kaže, najrasprostranjeniji dijalekt u iliriku, onaj koji se najviše čuje, a Vatroslav Jagić, ugledni hrvatski lingvist, kaže da je to gramatika narodnog srpskog jezika između štokavice i čakavice. Hrvatski lingvisti uvijek prevode ilirski kao hrvatski, međutim, to je intelektualno nepoštenje. Naziv ilirski se nikad nije rabio isključivo za hrvatski, nego za hrvatsko, srpsko, dalmatinsko, bosanski. Ako oni tvrde da su hrvatski i srpski dva različita jezika, onda ne mogu uzeti naziv koji se koristio za hrvatsko-srpski. Onda nek nađu ko je ikad prije 20. stoljeća rekao da su to dva različita jezika, pa nek se na njega pozivaju, a nek ilirski ostave na miru.
S tim da se naziv hrvatski kroz povijest vezivao i za čakavski i za kajkavski, a naziv srpski i bosanski isključivo za štokavski. Naziv dalmatinski vezivao se i za štokavski, i za čakavski, i za romanski, i za ilirski govor. Dalmatinski ima najveću ovu. Jedan najveći hrvatskih lingvista svih vremena, akademik dr. Milan Rešetar, kaže kako se u staroj Hrvatskoj isključivo govorilo čakavskim, kako masu stanovnika stare Hrvatske sačinjavah u Čakavci i kako u prvim istorijskim vjekovima hrvatsko ime dolazi samo u spomenicima pisanim u čakavskim predjelima, to je sasvim opravdano s Miklošićem reći da hrvatski isto znači što je čakavski i obrnuto. Kaže on, i kako nam na drugoj strani svjedoče svi stari pisani spomenici da se u svim predjelima koji su bili duže i kraće vremena dijelovi srpske države, govorio samo štokavski i upotrebljavao srpsko ime za narod i jezik. Da su štokavski i srpski dva te ista, kaže Rešetar, i ono što nam je interesantno, da se možda štokavski razvio za potrebe nemanjičke, možda i prednemanjičke srpske države. Evo, jedan od isto tih fanatičkih, tih hrvatskih lingvista, ipak priznaje da je čakavski bio prvo i svojevremeno jedino hrvatsko narječje. Evo još neka, čakavski dijalekt sjeverne Dalmacije, to piše Jagić, Jagić iako Hrvat, piše na Ekavici, vrlo interesantno, u 19. stoljeću, i on kaže da je to čakavski hrvatski, a da se naziv hrvatski počeo koristiti za štokavski tek onda kad je krenuo pokatoličavanje i da bi se razlikovao od istočnog pravoslavlja, to kaže Jagić. I ovdje također imate još jednog hrvatskog jezikoslovca koji kaže da je hrvatski izvorno čakavski, što najvjerovatnije nije ni sporno, a kako je nastao čakavski koji se govori od Istre, Rijeke, potocima i tako dalje, to je vrlo interesanta tema o kojoj sad nemam vremena se baviti, a on kaže sljedeće, što je vrlo interesantno, 2008. Jesu li hrvatski, bosanski, crnogorski i srpski varijanta jezički, varijanski jezički standard isti? Jesu onoliko koliko su bliski izvorniku, a to je istočno-hercegovačkom narječu. Nikša Stipčević kaže da je on od mladosti pristalica mišljenja da su svi štokavci Srbi, on je povjesničar književnosti, sveučilišni profesor i tako dalje. Tako da ima tu ta teza i ne bi bilo teško braniti tezu da je čakavski hrvatski, štokavski srpski, ali ja je ovdje ne branim. Jer smatram da Srbi griješe kad kažu da je hrvatski isključivo čakavski ili kajkavski, zato što Ivan Belostenac, ovo je moj najdraži naš rječnik, nažalost nije ga za života objavio, koji je bio rodom iz Varaždina, gde sam ja i živio i studirao jedno vrijeme, još u 17. stoljeću sastavio rječnik u kojem je bilo čak 40.000 riječi i 2000 stranica teksta. Jedan vrhunski rad je bio, svaka mu čast, treba svojih sjetih Hrvati uopće u tom rječniku ni ne pričaju, i taj rječnik, u njemu su jedan jezik i kajkavski, i čakavski, i štokavski. I zato treba priznati da su ipak to samo dijalektološke razlike. Također, Filip Grabovac je 1747. ilirski jezik nazvao hrvatskim. Znači, ako je hrvatski bio izvorno čakavski, on je već, vjerojatno, 16. stoljeća bio i štokavski, počeli su se ti nazivi miješati, jer Grabovac, kažem, u 18. stoljeću kaže cvit razgovora narodnog jezika iliričkog, ali te hrvatskog. I sad dolazimo na tu jednu tešku psihodeliju, tešku psihičku bolest, da čovjeka glava zaboli kad to čita. Hrvatski lingvisti tvrde, ne svi, ali 99%. Vuk je zapravo ukrao hrvatski i nazvao ga srpski. Srpski i hrvatski su dva potpuno različita jezika. Pa kako ako ga je Vuk ukrao? Današnji srpski lingvisti kradu kroatizme i ubacuju ih srpski. Pa kako ako oni već govore na hrvatskom? Onda to je već odavno ukradeno. Hrvatski je posrbljen u Jugoslaviji. Znači, ovo je za psihijatri, ljudi koji ovo tvrde, su za psihijatriju. Ako je Vuk ukrao hrvatski, ako je srpski u stvari ukradeni hrvatski, kako onda hrvatski i srpski nisu isti jezik? Znači, ovdje tvrdite da je Vuk ukrao hrvatski, a ovdje tvrdite da to nije isti jezik. Znači, Vuk je ukrao hrvatski, a hrvatski i srpski nisu isti. Mada ga nije Vuk ukrao, dobro, vidjet ćemo posle. Ako je srpski u stvari hrvatski, onda su kroatizmi dio njega, pa ga srpski lingvisti ne gradu kad onako govori hrvatskim, Srbi danas. Napravili su idioti, nema znam kako da ih drugiče nazovem, razlikovni hrvatsko-srpski riječnik, gdje ispada da je beznačajno srpska riječ, svaki čovjek u Hrvatskoj kaže beznačajno, kao i crkotina, lešinar, uviđaj, to prvi put čujem da je uviđaj srpska riječ, a hrvatske riječi su crkletina, nikad u životu nisam čuo da to neko kaže, i orlušina. Znači, svi Hrvati, a to je svih 4 miliona, koliko ih ima, koji kažu
Lešinar u stvari pričaju srpski, kad čovjek čita te navodne srpske riječi, ispada da svi Hrvati govore srpski. Kaže jedan hrvatski jezikoslovac da kad Srbin kaže majka i kad Hrvats kaže majka da ne misle na isto. Mislim, ja bi se sad mogao sjetiti šta bi mu poručio s majkom, ali ne misle na isto majku. Evo i ovaj, jedan od najvećih srbofoba, najfanatičnijih, ovaj notorni Dujmović, on kaže prevedite kuharicu ili kuvar sa srpskog na hrvatski, pa prevedi ga sa riječkog, prevedi riječ Merlin, evo. Šta znači Merlin, nek mi kaže iko u Hrvatskoj, ko nije iz okoline rijeke, to znači mrkva ili šargarepa. Znači, kuharice su uvijek najrazličitije. Koliko je to pokvaren čovjek. Nove riječi u hrvatskom, jer se izmišljaju već 30 godina, su dragovoljac, veleposlanik, putovnica, uspješnica, bojišnica, i te riječi mi pašu. Znači, poneke od tih su se primili. Ali obveza, to nikad niko u Hrvatskoj nije rekao, ne obaveza, nego obveza. Zašto su tu izbacili ja, zašto ludilo, strojevina, ne znam šta to znači, naputbina, nijedan Hrvat ne zna šta to znači. Ajde sad googlajte pa pišite u komentarima posle da znate šta znači, nijedan čovjek u Hrvatskoj to ne zna. Prebrilnik, naznačnik, sprženik, zbirnik. I tako dalje. Ja sam išao tada u školu, mi smo praktično na dnevnoj bazi dobijali nove riječi. Recimo, sjećam se kad je naš profesor s isključenjem govorio da nije više folija nego prozirnica, to nije zaživjelo. Kad nam je učiteljica negdje u trećem osnovne rekla da nije više datum nego nadnevak, ni to nije zaživjelo. I postoji nagrada, doktor Ivan Šreter, hrvatskim lingvistima koji izmišljaju nove riječi. Dotle ide ludilo. Znači, ne treba pretjerivati sa tuđicama, treba pustiti jezik da se prirodno razvija. I sad, luda, zbunjena i nenormalna, hrvatska jezikoslovka bi prevodila seriju lud, zbunjen, normalan na hrvatski. Dok li ide ludilo? I kaže, sprema se novi zakon o jeziku, kažnjavaće se i netitlanje, nekad smo govorili titlovanje, sad je netitlanje, bosanskog jezika. I ta Sanda Ham gostuje kod ovo malo prije tog Dujmovića, i kaže, zamislite popularne serije nove te lud zbunjen normalan, mi svi čujemo da to nije na hrvatskom i moramo se odrediti prema tome hoćemo imati prevod ili ne. Čujemo da nije na hrvatskom, pa normalno, ali da li to razumijemo? Osnovni kriterij jezika je razumljivo, svako to razumije. I ona je ušla u fokus javnosti zbog stavova gdje je nazivala svoje kolege budalašima, srboljubima, homoseksualcima, kujama, životinjima, koja se uvlače, da ne kažem šta. Koliko ima znanje pokazala je njezin portal jezik, gdje je bila anketa kako se pravilno kaže Pyongyang ili Pyeongchang, a nije znala da su to dva različita grada. Evo, ja ju predlažem za sljedeću anketu, nek pita kako se ispravno kaže Irak ili Iran. Hrvatski lingvisti idu tako daleko da potplaćuju strance da bi pisali trne bloze i tako su nekakvog izvjesnog Leopolda Auerbergera, Njemca, primili u Hazu, napravili mu stranicu, nema stranicu svoju njemačku, samo u Hazu, i Hrvatska akademija znanosti je Hazu, i kako se to radi? Knjigu napiše hrvatski lingvist, ovo je najvjerojatnije napisao Katičić, onda je prevede možda ovaj Grčević, a onda je potpiše stranac, u ovom slučaju ovaj Njemac. Dotle ide ludilo. 1997. izjava ministra Borislava Škegre da će sredstvima državnog proračuna financirati knjige, da knjižnice izbace iz svojih ili biblioteke, iz svojih fondova knjige na srpskom, tisuće i tisuće knjiga je uništeno. O tome imate knjigu Ante Lešaja Hrvata, knjigocidom uništavanje knjiga u Hrvatskoj 90-ih. Interesantno da i danas razbijaju čirilične table, a da je Dubrovnik 600 godina imao korespondenciju na čirilici. Jedan od takvih primjera, kad se pojam hrvatski prikazuje da uvijek obuhvaća onaj jezik koji je danas standardni u Hrvatskoj, štokavski, i one teritorije koje su danas ujedinjene u Hrvatsku, međutim, taj pojam je jezično i teritorijalno imao uže značenje. Još sredinom 19. stoljeća odnosio se ne na štokavski, nego na kajkavski, kaže ko, ne ja, nego profesor dr. Andrea Zorić, koja je doktorirala u Njemačkoj, u ovoj svojoj knjizi jezik i kultura laži, u svojoj knjizi kultura laži, i kaže, kad povijesni dokumenti ne potvrđuju ovakvu upotrebu naziva hrvatski, kakva je danas poželjna, nego koriste druge nazive, onda se tim nazivima netočno prepisuje da su značili baš ono što u naše doba znači hrvatski. Naprimjer, rječnici gramatike 16. 17. 18. stoljeća na koricama imaju naziv ilirski, a danas se ubrajaju u hrvatsku povijest s obrazloženjem da ilirski znači u hrvatski. Kaže Andrea Zorić, to međutim ne odgovara činjenicama, jer ilirski se koristio dijelom kao sinonim za vlaški, to je za pravoslavni srpski,
ili se koristio kao skupna oznaka za sve južne Slavene. To kaže Andreja Zorić. Znači, kako oni, kad recimo neko kaže ilirski, oni prevode da je rekao srpski, hrvatski, izvinjavam se. Slično u Stašiji. Milogorci kažu da je Vuk Karadžić crnogorcima oteo jezik, znači da li je ukrao hrvatski ili crnogorski, dogovorite se. I usvojio ga za srpski. A onda je taj oteti crnogorski nametnuo crnogorskom narodu. Tako da je crnogorski jezik zatrt i da su crnogorci morali govoriti crnogorski umjesto crnogorskog. Dotle ide ludilo ovih crnogorskih ustaša. Čak su pozvali hrvatske lingviste da im pišu sa taj jezik. Kakva je situacija u Srbiji? Pa evo kakva. Ja za sebe smatram da je moj materini srpsko-hrvatski. Znači, srpski lingvisti dijele taj jezik, sve je zajedničko, sve je naše, i to evo u hrvatskim medijima to kaže, a crnogorski, hrvatski, pa dijelom i bosanski, to otimaju. Doduše, Bosanci su tu jedini u pravu, jer ovo je bosanski, jer se govori, samo u Bosni se govori taj jezik, a svugdje drugdje imamo i druge dijalekte, od čakavskog, timočkog, torvačkog i tako dalje, pa bi Bosanci bili onako, da kažemo, uvjetno rečeno u pravu. Najstariji poznati spomen riječi srpski je Stonska povelja Dubrovčanima, znači ne nešto u Beogradu. Ston bio glavni grad srpske države. Iz 1333. gledajte. Pa još jedan, srpski jezik, ovo je bilo srpski, ovdje je veći srpski jezik, 1374. Pa još imate 1416. 1418. Koliko se spominje srpski. Prve tri štampane pjesme su kod Petra Hektorovića, koji kaže da je, to je ribanje i ribarsko prigovaranje, pecanje i priče pecaroša, da prevedemo na srpski. I u toj on kaže da ih je pjevao srpskim načinom. To su o Kraljevičku Marku, o Radoslavu Severincu, Vojvodi Vlatku, tako dalje. Ovdje vidimo Andreja Kačića Miošića, koji je jedan od najvećih, najčitanija knjiga među svim Slovenima do 19. stoljeća. I vidite šta on piše. Od Kolina Nemanića, Stipana, Slovinskog kralja, Kaludžera, Save, Kruna Dika, Poštenja i tako dalje. Pa ne mogu onda Hrvati ovo uzimati za sebe, ekskluzivno, kada on pjeva i o Srbima i o Hrvatima. Kakva je situacija u Slavoniji? Slavonče, ti se vrlo varaš, koji god mi tako odgovaraš, naši stari jesu knjige znali srpski štil, a srpski pisali. Kako su stari od Slavonaca to pisali, kaže katolički svećenik Manti Antun Reuković. Inače, već njegov patronim, Relja, gramatika jurska, Relja je srpsko staro plemičko ime, da ne kaže da se Slavonija nekad zvala Raška, a Hrvatsko Zagor je Slavonija interesantno, Njemci dan danas i Mađari Srbe zovu Racima i tako dalje. Matija Petar Katančić, katolički svećenik, pjesnik, kaže: Hrvati, ovo pričam po svom znanju, nas Trace i Lire, koji se od njih u dijalektu znatno razlikujemo, zovu sve Vlasima. On je katolički svećenik. Dobro znamo da se i u prošlosti danas Hrvati razlikuju od Dalmatinaca i domovinom i načinom govora. Nakon njegove smrti štampan je prevod Svetog pisma koji on zove bosanski. Evo vidite, izgovora bosanskog, jer mi često naš jezik zovemo i bosanski jezik. Andrija Torquato Brvić naziva te, on je Slavonac, isto katolik, naziva te pjesme srpskim, odnosno te povjesnice, i profesorica, doktorica Snježana Kordić kaže: u Bosni je u doba ilirizma hrvatsko ime strano, lijepo to piše, za štokavsti se koristio naziv srpski, naziv ilirski i tako dalje. I možete ovo tu pročitat, gdje ona kaže: srpskim i ilirskim dijalektom govori se u Srbiji, Crnoj Gori, Dubrovniku, Dalmaciji, Istriji i tako dalje i tako dalje. Znači, možete čitati šta kaže hrvatska lingvistica. Jedina tamo možda normalna, jedna od dvoje, troje normalni. Isto tako, postoji mnogo različitih načina da se govori ilirski, ali svi kažu da je bosanski najljepši i da bi ga svi trebali prihvatiti. Ako ima grešak u ovom rječniku, molim da me ispravite, kaže on, želim iskupiti te greške svojim usavršavanjem, kako lijepo čovjek piše. To je Sutlin rječnik, blago jezika slovenskog, znači on taj jezik isto zove ilirski, slovenski, bosanski i tako dalje. Brojni svećenici zovu taj svoj jezik bosanski u Bosni, evo recimo ispomažu bosanskim jezikom, fra Pavle Dragičević, i kaže, nadodaje dovoljno da učeni katolici za raspravljanje s pravoslavnim znaju dobro bosanski. Idiome Bosnese. Evo,
Znači, zvao se i bosanski, bilo bi nepošteno da to ne kažemo. Kroz stoljeća velika većina Srba obitavala je na području Bosne, Like, Korduna, Banije, Slavonije, Dalmacije, Crne Gore i jugozapadne Srbije, nekad se Loznici govorio i ekavski, njihov jezik bio je i ekavski. U vrijeme standardizacije jezika, 19. stoljeće, srpskoj eliti smeta je taj stočarski, seljački govor, pa Vuk, koji sam bio i ekavac, uvodi ekavicu. Negdje možda 3/4 Srba tada govori i ekavski, danas možda ne znam koliko, 10-15%, znači u stvari 1/7 otprilike, možda i manje od toga. Možda 1/8 Srba danas govori i ekavski, to su Srbi u Bosni i ovi u Crnoj Gori. I oni kažu, često puta Hrvati kažu, napadali su Vuka da uvodi hrvačanski jezik, ali to nema veze. Znači, to je zato što su Sremci mislili da je samo ekavski srpski, što nije istina, tada većina Srba priča i ekavicu. Prije Vuka imamo već Mušickog, koji je srpski književnik, studij filozofije i prava završio u Pešti i koji već tada, recimo, daje Vuku, Vuk je od njega uzeo Č, koji je radio gramatiku crkveno-slavenskog i tako dalje. Znači, nije Vuk prvi. Ovdje možete pročitati kako izgledao srpski narodni jezik, pošto Hrvati lažu da su Srbi pričali neki drugi crkveno-slavenski, a koji se koristi samo u liturgiji i u knjigama, a ne u narodu. I ovako, gledajte kako piše Dositej Obradović na srpskom narodnom jeziku. Nema Hrvata koji ovo ne razumije. Moja će knjiga biti za svakog koji razumeva naš jezik i ko s čistim i pravim srcem želi um svoj prosvetiti i narav poboljšati, svako ovo u Hrvatskoj može razumjeti. I znači, to je isti jezik koji mi danas pričamo, evo vam ga ovdje. Po savjetu Kopitara, Vuk piše gramatiku narodnog jezika, za osnovu je uzeo gramatiku slaveno-srpskog, koji je u 18. stoljeću napisao Avram Razović i 1814. u Beču objavljuje pismenice srpskog jezika. Nakon toga, kad je usvojio primjerbe lingvista, radi prvo izdanje srpskog rječnika i tu još jednu proširenu gramatiku, uzeo je 26.000 riječi, samo Srbija, Srem i Vojvodina, nije iz drugih krajeva uzimao. Za drugo izdanje prekupio je riječi iz Crne Gore, Dubrovnika, Dalmacije, Hrvatske, u njemu se našlo još 20.000 riječi. Do kraja života radio je na trećem izdanju koje su izdali njegovi poštovaoci. Najveći Vukov doprinos bio je pojednostavljivanje gramatike abecede ili azbuke, primijenio je Adelungov princip. Čitaj kako pišeš, piši ko što govoriš. Iako je već Mrkalj prije njega, Sava Mrkalj to pokušavao, koji je bio učitelj filolog i koji je već reformirao srpsku ćirilicu u dijelo Salo Debeloga Jera, Libo Azbuko Protres, Vuk se nadovezuje na Mrkalja, ali ta dvoslova mijenja sa Č, Đ, L i Nj, da se smanji broj slova, i napravi je kolosalan opus koristići usavršenu tu mrkaljicu, kako da je tako zovemo ćirilicu, po principu da svaki glas treba imati jedno slovo, izbacuje nebitne glasove, napravio je dosta dobrih stvari, međutim napadala ga je Srpska pravoslavna crkva, pogotovo mu nije oprostila što je uzeo ili iz latinice, bio je agent Beča, to nije sporno, jer je Beč htio što više Srbe odmaknut od Rusije, od ruskog jezika, i htio je da svi južni Slaveni govore jedan jezik da bi mogao lakše njima vladati. Vama treba standardni jezik za zakone, za administraciju, za škole i tako dalje, da bi ljude utjerali u torove, kovce. Zastupništvo grada Zagreba 16.9.1861. dodijelilo je Vuku Stefanoviću Karadžiću povelju počasnog građanina, danas ga Hrvati pljuju, kao srpskom jezikoslovcu i reformatoru srpskog jezika. Data su mu tom poveljom sva prava, slobode i koristi kao građaninu Zagreba. Tim je Vuk postao jedan od samo 27 ljudi koji su to dobili čast za vreme cijele Austro-Ugarske. Do 1992. imao je ulicu Zagrebu, to je ta povelja. Vidite kako je on tu stvarao, topio je poluglasnike i tako dalje, prihvatio je Đ od Mušickog i tako dalje i tako dalje. I staroslavenske azbuke uzog 23 slova, njima je dodao J, izbacio ovo sve, iz početka nije F i H upotrebljavo, posle je. Ljudevit Gaj iz Beča prelazi u Grac, u Beču se baš nije družio sa ljudima, ali u Gracu se počinje družiti sa Mojsijem Baltićem, koji je presudno Srbinom utjecao na njega, kaže Gaj, on meni otkri nutarnju vrijednost čistog našeg narodnog jezika. Znači, Gaj, otac hrvatskog književnog jezika, od Srbina uči taj jezik, kaže Dostinim općeg imena ilirskog, i on kaže dalje Gaj, da mi nikad nismo govorili da to nije srpski već ilirski, pa će ponosimo se i hvalimo Bogu velikom, što mi Hrvati s braćom Srbljima sad jedan književni jezik imamo.
Evo šta su govorili hrvatski jezikoslovci, očevi hrvatskog jezika neka. Odakle u hrvatskom riječi, recimo kao sveučilište, pa to su i srpske riječi, imam ih ovdje. Tko, i također i srpska riječ. Danas Srbi kažu ko, a nekad su govorili tko. Evo jedan srpski prsten, piše prsten koga nosi, pomozi mu Bog. Znači, Hrvati samo imaju nešto više arhaizama, rusizama, stranih riječi i ovih izmišljotina. Jedna hrvatska pjesmarica iz 1865. vrlo interesantna, jer Hrvati pjevaju i o Kosovu, i čak i o Svetom Savi, Hercegovcem nekad glava, znači vođa nekad Hercegovaca, Hercegovina, Svetog Save, djedovina i tako dalje. I tako dalje. Postavlja se pitanje, ako su Hrvati i Srbi dva različita naroda, kako je moguće da imaju isti jezik? Različiti narod i jezik isti. Narodi koje spaja jezik, poput recimo Njemaca i Austrijanaca, najčešće su istog porijekla. Ako znamo, a znamo da je jezik srednjovjekovne Hrvatske bio čakavski, postavlja se pitanje, zašto Hrvati danas ne govore čakavskim? Koji je motiv bio Hrvatskog sabora da usvoji štokavski? Pa dva motiva su bila. Prva, nikad dubrovačka književnost i većina današnje Hrvatske ne bi uopće bila u Hrvatskoj da su uzeli čakavski i hajkavski. A drugo, trebalo je Srbe pridobiti da se zajedno sa Hrvatima bore protiv mađarizacije, jer je Budimpešta provodila strahovitu mađarizaciju u Hrvatskoj. Jedan od najvećih hrvatskih jezičara svih vremena, Tomo Maretić, Vuka naziva našim Ciceranom. Tako je bilo nekad. Isto tako Krveža, možete čitati ovaj citat da vam ga ne čitam, kaže da su jedino Ilirci, znači ti Hrvati iz Zagreba u 19. stoljeću, odrekli se svog jezika i uzeli drugi da bi govorili. U Hrvatskom saboru prvo se govorilo da to bude hrvatsko-slavonski, što pokazuje da tad još hrvatski nije značilo štokavski, nego kajkavski, barem ne, mislim, forsiralo se više hrvatski za kajkavski, sad da nalazim tu u sitna crevca. Kuljević, koji je prvi progovorio na našem jeziku, govori ekavicom, što hrvatski lingvisti skrivaju, njih to strašno boli. Na kraju su se složili da se zove naš jezik, pa promijenili jugoslavenski, da bi na kraju Beč i Ban Mažuranić to promijenili u hrvatski. Inače, taj Mažuranić je napravio jedan jako dobar riječnik, 40.000 riječi, u kojem izmislio riječi računovodstvo, Nosorog, Sladoled, Veleizdeja, Velegrad i tako dalje. I svega ovog što sad rekoh, vidi se da Hrvati i Srbi jedan narod, jednog roda i koljena. Ako su pak bili jedan narod, morali su imati jedan jezik, da narodi su upravo jezikom razlikuju. Znači, ono što ovdje kaže Bogoslav Šulek i ono što i kažem ja, Srbi i Hrvati su narod iz istog korijena, jedan je bio pod zapadnim utjecajem, drugi pod pravoslavnim i tako su se oni odvojili, što bi Krveža rekao na ružan način, da je to jedna ista kravlja balega koju je točak povijesti prekinuo na pola. Kako Hrvati govore hrvatski kad se već hvale? Pa vi ako odete u Zagreb, vidjet ćete pogrešna zamjena futura drugog futurom prvim u kondicionalu i to je ono što je meni užasno. Vidjet ćemo kad ćemo se popeti. Pa ne može se tako pričati srpski ili štokavski ili irski ili hrvatski jezik. Jer ova rečenica ko štokavac ima potpuno značenje, to u stvari prevod njihovi iz glave bumo vidjeli kad se bumo popeli. Stalno slušam to donijet ću ti kad ću doći. Pa kako možeš tako pričati na hrvatskoj televiziji konstantno? Mada nisam ni ja neki primjer, pošto sam ja iz Rijeke, mi smo pod jakim utjecajem talijanskog jezika i normalno da ni ja ne pričam baš lijepo taj jezik kao što ga priča svaki čovjek koji se rodio u Konjicu ili svaki Hercegovac, pa i svaki Srbin u Vojvodini i u Šumadiji. Prevođenje kajkavskog delati isključivo za raditi. To je čudo što se radi u hrvatskom. Znači, kod Hrvata se radi se i kuća, ne, kuća se zida. On ne radi ručak, ručak se pravi. Znači, rade greške. Pogrešno prevođenje pitanja, pa tako kajkavsko kaj ne, oni prevode šta ne umjesto zar ne. Ili kod ovih je to čane u čakavskom. Redovno brljanje između č i č, što čujete i kod mene, niko u Hrvatskoj ne zna tu razliku, pa ako je Vuk pisao njihov jezik, on ne bi tu razliku stavio. Danas Hrvati to zovu tvrdo i meko č, muče se, ispravljaju im to učitelji i tako dalje. Znači, teško nam je to izgovoriti, pogotovo mi koji smo zapadnije. Jer znate da je kod Slovenaca sve tvrdo č. Budući da je u kajkavskom naglasak redovito na drugom slogu, onda se oni kad pričaju ovaj naš jezik, standardni, hrvatski ili srpski, griješe, pa se trude ga svugdje staviti ponedeljak, četvrtak. Pročitaj, nije pročitaj, nego pročitaj. Ne znaju kad. Ja isto često puta griješim, jer mi u Rijeci ne kažemo studenti, nego studenti. I onda
dosta često ja grešem, nisam neki primjer, ali ja samo dokazujem da sam upravo s ovim što pričam. Hrvatska televizija prikazuje lažnu sliku, lažni jezik koji samo lektori znaju, ta nekakva obveza kojom omiš jezik, lažna glazba ili muzika koju nitko u Hrvatskoj ne sluša i lažni Hrvati s lažnim prezimima kao ova Samda Ham, Nika Flaj, Sandra Andras i kakva su to dvostruka S, Y, X-evi. To je, zato oni u Zagrebu, ta njemačko-mađarska, ostaci te zagrebačke gospode, pod navodnike njemačko-mađarske, oni naš jezik nikad nisu voljeli, nikad nisu usvojili. I evo uzao sam ovdje top 5 na hrvatskom YouTube-u, ne na srpskom, ovo je YouTube HR kao što vidite. Uglavnom, znači, srpska muzika, pa Srbi, pa Hrvati iz Bosne, pa opet bosanska, pa srpska. Evo, ako vam izgleda top 5 svaki dan na hrvatskom YouTube-u, od 50 najgledanijih videa računajte da ovih 25 iz Srbije, obrnuto nije. Znači, hrvatska televizija prikaže lažnu sliku, gura nekakvu muziku urbanu, što kaže Mišo Kovač, koju niko ne sluša, a s druge strane, ne da ovo tu što svi Hrvati slušaju. I dolazimo konačno na temu ovog predavanja, morali smo napraviti jedan kraći uvod, a to tema je dubrovačka književnost. Još prije nekoliko godina, kaže Mažuranić, pazite, Antun Mažuranić ovo kaže, niko nije znao za stariju dubrovačku literaturu u Hrvatskoj. Znači, to je 19. stoljeće. A i oni rijetki koji su znali čitati glagoljicu, čirilicu i koji su znali, to bijahu držani kao nekakvi čudni i neobični ljudi. Većina učenih Hrvata, kaže Antun Mažuranić, jedan hrvatski jezikoslovac, gramatičar, leksikograf, kaže, većina učenih Hrvata nije ni znala da su Hrvati, oni koji su se držali za Hrvate, nisu htjeli Hrvate iz drugog kraja priznati za Hrvata. To nije čudo, nije čudno mi što ni najbolji, ni najveći naši ljudi nisu mogli skladno i ugođeno 10 riječi progovoriti našim jezikom. Evo, to kaže čuveni Antun Mažuranić. I došli smo do toga koliko se puta u dubrovačkoj književnosti spominje hrvatski. Ovdje imamo Marka Marulića koji iz Splita, koji normalno da svoj jezik zove hrvatski kad je on Čakavac. Međutim, imamo Vetranovića i Zlatarića koji su Dubrovčani, bez sumnje Dubrovčani, a koji svoj jezik nazivaju hrvatski. Evo, Mavro Vetranović kaže kud jezik hrvatski prohodi i tako dalje, ali on to piše Petru Ektoroviću sa Hvara koji je Čakavac. Znači, on to piše iz kurtoazije, on naziva taj jezik hrvatski. Isto tako Zlatarić, koji taj jezik naziva hrvatski, hrvačku Grkinju, jezik hrvatski, piše Juriju Zrinskom, hrvatskom feudalcu, i kaže da li se mogu dobaviti i tako dalje, ali da bude, u stvari ne, to je sljedeće, znači on naziva taj jezik hrvatski, kaže na vašem jeziku hrvatskom, iz poštovanja prema njemu. Sad ćemo to objasniti. I ima jedan oglas da se dovedu neki vojnici, ali da budu Hrvati našeg jezika. Ajmo to objasniti. Prvo, ova depeša, Dubrovčani traže Hrvata, ali to ne moraju znači etnički Hrvati, to mogu biti, znači, to su ljudi iz Hrvatske, iz krajine u stvari, iz vojne krajine, i bitno je da govore naš jezik. To nije, znači, normalno da ti Hrvati razumiju dubrovački jezik. Oni nisu ovdje rekli da njihov jezik hrvatski, nego da ti Hrvati govore naš jezik, da budu našeg jezika. Kod Vetranovića se samo radi o uljudnom obraćanju jednog govorniku čakavskog jezika sa Hvara, Hrvatu. A kod Zlatarića se radi o knjizi za kojom publiku traži u Hrvatskoj i, recimo, Ignja Đurđević ili Đorđić, koji je po majici Zlatarić, kaže da su Zlatarići porijekom iz Srbije. Imate dokument gdje su došli tamo iz 1427. i tako dalje, a Zlatarić je brat, je bio u službi kod Zrinskog, i normalno da Zlatarić to naziva hrvatski iz poštovanja. I šta on kaže? To ne čitaju koji citiraju tu rečenicu. Velikom Lesandru, kralju srpskom, imati u ruka Omera, odnosno Homera, pa će i njemu biti ugodno pregledati kako gdje spjevanja od vrijednih Latina ali Grka koji vam u vaš hrvatski jezik govore. Znači, on ovdje spominje i Srba. Imamo dva slična primjera kod Hrvata. Ban Jelačić i Ivan Mažuranić pišu na čirilici kad se obraćaju srpskim patrijarsima. Pa jesu oni zato Srbi? Nisu. I na kraju nam to objašnjava katolički kanonik Dubrovnika Dum Ivan Stojanović, koji kaže da poznati povjesničar Engel kori Zlatarića, što jezik Dalmacije naziva hrvatskim. Znači, imamo ta tri primjera koja su nam vrlo sporna.
Ja ne odričem da su oni mogli nazvati svoj jezik hrvatski, međutim, Hrvati kopaju Dubrovački arhiv već 100 godina, kopaju, našli su ova tri primjera. Znači, za 1000 godina Dubrovnika našli su tri primjera, do 20. stoljeća. A i ova tri vidimo da su vrlo, vrlo sporna. Da ih sami Dubrovčani ubacuju, da ih Njemac koji je pisao povijest Hrvata, Bugara, najbolju povijest Srba, prvu najbolju povijest Srba je napisao i tako dalje. On kaže da to nije hrvatski jezik i da Zlatarić ga riješi. Zlatarić koji je porijeklom Srbin i koji piše hrvatskom feudalcu. Evo vidimo jednu podjelu srpskog jezika u Beču 1823. gdje i Dubrovački spada pod srpski. Franc Mikrošić, koji je jedan od oca slavistike, filologije, jezikoslovac i tako dalje, inače su slavistiku od početka zvali njemačkim poduzećem, on je doktorirao u Gracu, jedno vreme radio kao profesor filozofije, pa je doktorirao pravo, pa je onda prešao u slavistiku i tako dalje i tako dalje. I taj čovjek, koji je jedan najveći slavista svih vremena, je napisao knjigu Srpske spomenici, u kojoj je uvrstio sve dubrovačke povelje, isprave i pisma. Kako to? Evo, to je to. To je ta knjiga. Natko Nodilo kaže, u Dubrovniku, ako ne od početka, od pamtivijeka, govorilo se srpski, kako od pućana, tako od vlastele, kod kuće, tako u javnom životu, u općini, srpski bio i raspravni jezik. To kaže Natko Nodilo, hrvatski povjesničar, i šta nam je interesantno ovdje imati referencu gdje je to rekao, gdje je to izjavio, Hrvatska akademija znanosti, tada jugoslavenska. Šta nam je ovdje interesantno? Da Hrvati to pokušaju pobijati tako što kažu da je to zastarjel stav prema kojem je štokavski isto što i srpski. Ali to nije zastarjelo, to su autentična povijesna svjedočanstva, što se nažalost ne može reći za pisanja budućih generacija, današnjih lingvista, pogotovo hrvatskih, čija mišljenja treba uzeti u najmanju ruku s rezervom, jer ona nisu utemeljena ni na kakvim novim revolucionarnim okrećima u lingvistici i filologiji, nisu utemeljeni ni na kakvim novim otkrićima pisanih spomenika i povijesnih izvora, kojih u međuvremenu nije ni bilo, zapravo su različiti, čak i suprotni lingvistički zaključci hrvatskih lingvista u odnosu na Nodila i ostale, izvedeni na osnovu istih vrela, čemu uzrok bio retroaktivna primjerna modernih političkih konstruktata na prilike iz prošlosti. Šta to znači? Znači, oni čitaju iste dokumente, a suprotno tih ljudi tumače zato da bi podržali ovo moderno tuđmanističko hrvatstvo. Pero Budmani, koji je najveći lingvista svih vremena, dubrovački filolog, najveći svih vremena, koji je još u mladosti naučio talijanski, njemački, francuski, engleski, latinski, grčki, tokom života ruski, poljski, sanskrit, perzijski, arapski, a služio se turskim, kineskim, finskim, norveškim. Takvog čovjeka oni pljuju i za takvog čovjeka oni kažu da je lago, da ne imao pojma, a on kaže da je dubrovački govor istočno-hercegovački, bio je srpski lingvist, živi u Srbiji. I kažu, napadaju ga u jednom listu Crvena Hrvatska koji je bio probečki, pravaški, frankovački list, znači antisrpski, kaže da je on prvi put utro ideji Srpskoj u Dubrovniku zato što je tvrdio da su svi štokavci Srbi. Znači, tu ga napadaju. A Milan Rešetar kaže, koji je najveći možda hrvatski lingvist svih vremena, isto se izjašnjava kao Srbin bio iz Dubrovnika, da Dubrovčani nijesu nikad bili čakavci, jer je srpski jezik došao u negde romanski Dubrovnik iz starog Zahumlja, iz stare Travunije, gdje se uvijek štokavski govorilo. Vatroslav Jagić kaže da je Dubrovnik imao jako dobre veze sa srpskim zaleđem i da se to vidi u arhivima i da se tako dubrovački jezik i sačuvao. Evo, sad se opet vraćamo na ovog hrvatskog tu u emisiji, ne znam šta je on, valjda on nekakav, možda je to njegova istruka, ne znam, hrvatskog intelektualca, crnogorskog porijekla, koji kaže da bi najpogubnije bilo brojati koliko puta se u dubrovačkoj književnosti, u dubrovačkom arhivu, oni za svoj jezik koriste hrvatski, a koliko srpski. Ajde da vidimo zašto mu je to najpogubnije. Idemo redom. 1364. dubrovački pisar Niko Bjelić, sjetite se da se ova žena iz te emisije isto preziva Bjelić da je iz Dubrovnika, kaže džak srpski za sebe, 409. Latini i Srblji, 447. Nikša Zvijezdić, srpski pisar, 1511. ugovor između nekih ljudi o štampanju knjiga na srpskom, 512. katolički srpski misal, znači u pismu i jeziku srpskom, znači ne samo čirilicom, nego u pismu i jeziku.
pa onda 50 primjeraka srpskog molitvenika, pa 550. Dubrovački pisar zapisuje da priča srpskim jezikom, pa onda na srpskom jeziku opet misal, pa Dubrovački senat potvrđuje jednu osobu za pisara na srpskom jeziku, pa ponovo senat raspravlja hoće li Selimu čestitati na talijanskom i srpskom ili samo na jednom od ta dva jezika, s 23:1 odlučuje da odgovor bude na srpskom. Pa onda 1568. Dubrovački nadbiskup i senat dozvoljavaju talijanskim izdavačima da štampaju neke knjige u srpskom jeziku, 582. propovjede na srpskom, 591. Dubrovčanin Marin Temperica vrlo dobro zna srpski jezik, pa 598. Dubrovčanin piše Sermone, Seruano, pa onda 1605. Jakov Vukarević piše o pjesnicima srpskim, a za cara Dušana kaže da je umro 18. decembra, koji Srbi nazivaju prosjenac, danas ga zovu tako Hrvati. Srbi više ne. 606. i premda su napisane izvornim srpskim jezikom, 607. pismo i jezik srpski, 1608. 1613. u jeziku i pismu srpskom, riječi i pismo srpsko, godine 1638. na jednom oglasu da se ono oglašava na srpskom jeziku, da ga svako može bolje razumijeti. 1654. stavlja se na dužnost, znači službeno, opet za srpski jezik, službena titula Dubrovačka administracija, nije na hrvatskom, nego na srpskom. Pa onda knjiga jedna na srpskom ili jurijskom, pa onda 1700. u jednoj knjizi gdje su poslanice evanđelja, kaže da se čitavu godinu čitaju na srpskom jeziku i srpskom pismu. Da ne kažemo, jer oni kažu da je samo ćirilica, da Dubrovčani kad pričaju o ćirilicima misle na srpski jezik, ne. Kaže lijepo jezik i pismo. Pa 1711. Dubrovački filolog i arheolog Anselmo Banduri piše da su konale srpski kanali, pa onda još jedna iz 1785. Evo, pogledajte koliko je toga. Pa to nema kraja. Nijedan srpski filolog, povjestičar, lingvist nije ovo napravio, nego sam morao to napraviti ja. Sakupiti sve na jedno mjesto. Nešto je radio Kolendić, nešto su radili drugi. Kolendić inače Dubrovčanin, isto je bio Srbin. I evo još jedan put da vidimo i treći put ovo. Najveća poguba, on kaže, bi bila ili pogubno bi bilo da brojimo. Jer ako krenemo brojati tri puta hrvatski, a i to samo u obraćanju Hrvatima, odnosno, a jedno 100 puta više je srpski, nikad službeno nisu svoj jezik nazvali hrvatskim, srpski jesu. A evo i stranci koji nazivaju Dubrovčane, kaže, pored srpske zemlje, grad Dubrovnik u srpskoj zemlji i tako dalje. Pa vidite, ovo je 1763. nam je jako zanimljiva, zato što Sava Petrović Njegoš hvali svoje Dubrovčane, ne, u stvari ovo još je bolja, 1763. da, gdje Sava i Vasilije Petrović mole Dubrovčane za pomoć, da učinite našoj narodu i crkvi Črnogorskoj jednom sumom, znači da daju nešto para kako Srbi Srbima i svojima susjedima, kao Srbi Srbima i svojim susjedima, znači moli ih, i kad bi njih uvrijedilo da su Srbi, ne bi ih molio novac, a da im govori da su Srbi, danas je uvreda da se Dubrovčanima to kaže, danas je uvreda da se Cetinjanima to kaže, što nam je vrlo interesantno. Anton Sorkočević, hrvatski diplomat, književnik i skladatelj, ide čak toliko daleko da traži jednu zajedničku državu u kojoj bi bili Dubrovnik, Boka Kotorska, Crna Gora i Srbija. I da se vratimo na ovaj dokument, kaže da je on čuo da taj Marin Temperica iz Dubrovnika jako dobro zna srpski jezik. Evo, tako, to su i strane potvrde. Vidite ovdje gdje se naziva, dole piše Seruani, službeni dokumenti. I šta je zaleđe Dubrovnika, da to shvatimo? Zaleđe Dubrovnika je bilo pravoslavno. Dubrovnik je povezan sa srpskim vladarima Huma i Travunije, kojima plaća porez. Čak i kad je pao pod Ugarsko, još uvijek je plaćao porez. Bizant će vladati Dubrovnikom pola tisućljeća, daje mu zaštitu od Venecije, ovo tu okolo je srpska država. Vidite gdje je srpska država i tu je mali kao jedan otok taj Dubrovnik. Dolaskom Franaka na istočnu obalu Jadrana, katolicizam prodire i Dubrovnik, crkva Svetog Vlaha, katolička, sagrađena je krajem 9. stoljeća, Dubrovačka biskupija nastaje na prvoj zvezdi 1011. Ostaci pravoslavlja u Dubrovniku su brojni, to je recimo krona Svetog Vlaha, za koju vidite da je bizantska krona, Sveti Srđaj i Bak su najrašireniji kult kod Srba prije Svetog Save, također najstarija crkva ikad pronađena u Dubrovniku, ortodoksna, znači pravoslavna, samo što je bilo puno prije podjele, ali pripada istočnom stilu. Dubrovnik je bio katolički otok u pravoslavnom moru, kaže Robin Harris, koji je žestoki prohrvatski jedan Britanac koji divi se Stepincu, laže i maže, ali čak i on to priznaje. Vidite kako izgleda
situacija oko Dubrovnika, sve tu srpska država, i ovo su razna pisma gdje Dubrovčani Srbima kažu da su im braća i Srbi Dubrovčani. Evo, Đurađa, moji brati. Znači, Đurađ piše Dubrovčanima da su mu bratija, oni mu piše o njihov prijatelj i tako dalje, i tako dalje. Evo, to su brojna ta pisma. Prelazak na katolicizam je doveo do duše do sukoba s okolinom koja ostala pravoslavna. Čak su i ratovali Srbi i Dubrovčani, to treba isto reći. Stefan Nemanja opsjedao grad, pa su Dubrovčani pozvali Normane u pomoć. Međutim, Dubrovčani su ipak i plaćali ti 2000 perpera godišnje srpskim vladarima. Od 1272. Dubrovnik širi svoju vlast, pa je zauzeo Lastovo i tako dalje. Ratuje protiv Branivojevića, srpskih vladara na Pelješcu. Dušan im poklanja Pelješac i to vam je razlog uspona Dubrovnika, uz genijalnost samih Dubrovčana. To su solane koje su oni dobili, jer je od soli Dubrovnik nekad imao i 50% budžeta. Čak i preko 50% budžeta tog boga Dubrovnika, koji je povremeno najbogatiji grad Evropa i svijeta, čine soli, a Pelješac i solane im je poklonio, vidite te solane, car Dušan, evo kad je bio u Dubrovniku, jedna slika. Nakon toga su uzeli Korčulu, Brač, Hvar i tako dalje, ali najinteresantnije su nam Konavle. Konavle vam je su od Dubrovnika do Crne Gore, Cavtat i taj cijeli dio, gdje su se stalni stanovnici Konavli borili protiv toga kada je Radoslav Pavlović konačno ustupio, Pavlovići su inače držali Konavle, kada je to ustupio Dubrovčanima. Hum je bio srednjovjekovna srpska država, jedna od njih, i vidimo da su oni svoje stanovništvo nazivali Srbima, smatrali Srbima i tako dalje. Vidite gdje je ta Izeta i tako dalje. Evo, koje je stanovništvo naseljavalo Dubrovnik, koje je stanovništvo punilo Dubrovnik, ovo su dokumenti gdje vidite da je dolazilo iz Trebinja, iz Hercegovine i da je Dubrovnik se stalno punio zaleđem. U istočnoj Hercegovini i danas ne živi niko osim Srba. Evo vidite ove sve dokumente, da vam sve ne čitam. I ovdje jasno i hrvatski autori, i to sa Teološko-katehetskog instituta, priznaju, evo, da su u strahu Turaka stanovništvo bježalo i dolazilo u Dubrovačku republiku. Znači, velika depopulacija Hercegovine i veliki dolazak tog stanovništva tamo. Znači, ovo je prema procjeni Vekarića, znači, veliki broj tih stanovnika je dolazio u Dubrovnik. I koji su sve običaj isti kod Dubrovčana i kod Srba, od Božića, svadbe, krsno ime, pobratinstvo, krmine, sve pravi srpski običaj, čitajte šta pišu, vidite gdje je taj Dubrovnik. Imena, kad se neko u Dubrovniku zvao Živan, ovo je jedan hrvatski znanstveni rad, prebacili bi ga u Živan, Fori i tako dalje, ne znam, Milislavu, Miho i tako dalje. Šta je sve isto, ovo piše Nikola Tolja, znači Hrvat, antisrpski usmjeren, šta je sve isto kod Srba i kod Dubrovčana. I sad ovdje piše jedan Hrvat što mi je interesantno, koji nabraja brojna prezimena današnjih Dubrovčana. Miljanić, Miljanović, Miletić, Jokić, Joković, Rajković, Milutinović, Mitrović, Milošević, Obradović, Bošković, Jović, Lazarević, Marković, Kraljević, Vuković i tako dalje, i tako dalje. On se čudi kako su ta ista prezimena, možete ovo zaustaviti pa čitati, i kod Dubrovčana i kod Srba. Bilo je oko 150 valestelinskih obitelji osnovnih u Dubrovniku, većina njih već do 15. stoljeća nije postojala, danas nema 3-4 prezimena koja su izvorno Dubrovačka. I evo ovdje vidite kako oni navode Hrvati da je Dubrovnik grad Hrvatskog kraljevstva, jasno nekad su ga i tako nazivali, međutim i Drizi ga naziva da je to zadnji grad u Hrvatskoj, ali Drizi u Hrvatskoj vidi samo Dalmatince i Slavene, ne vidi nijedan treći narod. Međutim, evo Mavro Urbini kaže da je Hrvatska za Dubrovčane vrlo daleka zemlja. Čuveni Mavro Urbini. U 15. i 16. stoljeću zlatno razdoblje Dubrovnika bio je na vrhuncu i njegova moć se temeljila na solanama kojim je poklonio car Dušan i na Novom brdu, Srebrenici, što su izvozili, i na njihovoj genijalnoj inteligenciji i umu koji se sjetio da pređe na stranu Turaka i onda dobije pravo na slobodnu trgovinu. Imali su prvo, recimo, kafanu i u Londonu, prva je bila Dubrovačka i tako dalje, i tako dalje. Plaćali su danak Turcima i to. Evo, Ignja Đurđević, jedan dubrovački pjesnik koji piše, recimo, o Kraljeviću Marku, o srpske vojničare i tako dalje. I to vam je ključ dubrovačke književnosti. Kosovski boj. Evo, šta piše Anton Fabris, Dubrovčanin: tad pod strahom divljih janičara iseli se lik od vila sveti, samo ona koja pjesme stara u pitomi Dubrovnik doleti. Kaže Medo Pucić. Evo, to je u toj knjizi. I šta objašnjava Fabristu pjesmu? Iseliše se sve te vile, a vila pjesnikinja doleti u slobodni Dubrovnik, gdje je kroz tolike vijekove
dubrovačke pjesnike nadahnjevala. Znači, Dubrovčani sami kažu da je čitava dubrovačka književnost nadahnuta kosovskim bojem. Znači, tad po strahom divljih janičara iseli se lik od vila sveti, samo ona koja pjesme stvara u pitovni Dubrovnik doleti. Sami Dubrovčani, Medo Pucić je najveći Dubrovčani 19. stoljeća. I kao što vidite, ovo je jedan časopis srpski, 19. stoljeća Dubrovčani, i oni ovdje pišu, Kolendić je najvećih dubrovačkih jezikoslovaca, katolik koji sebe smatra Srbinom, gdje je sve našo srpski jezik, i pogledajte ovdje koliko puta, ovo je izvoran taj časopis, pa možete to isto poslije zaustaviti, slikati, gledat, koliko puta on taj svoj nalazi taj, samo Kolendić koliko puta je to našo, da oni taj svoj jezik nazivaju srpski, znači izvorni časopis ovdje. Ja ovdje imam i knjigu Dubrovčani su Srbi Luko Zore, neću ulaziti u etničko porijeklo Dubrovčana, samo vam pokazujem da imam dokumente, pa ako budete provocirali, dobit ćete jedno predavanje o tome. 1902. imam brojne dokumente, pa nemojte više provocirati o tome da Srbi tu nemaju nekakva prava. Evo jedan hrvatski znanstvenik, više od 600 godina u Dubrovniku se koristila ćirilica. Evo još neke pjesme Mede Pucića, Spomenici srpski od 1395. do 1423. godine. Ja sam tu knjigu imao u rukama, morao sam ja čovjeka pored sebe koji je pazio, uzeo sam je iz sveučilišne biblioteke. Evo još jedna knjiga, to je kakve veze imaju Srbi s Dubrovnikom. Evo taj časopis Srđ, Melko Čingri, imam i ovu knjigu. I ovo tu pročitajte, ja vam neću čitati iz lista Dubrovnik, posjedujem i ovo kao što vidite, pa čitajte šta oni kažu o Hrvatima i nemojte više provocirati. Najveći dubrovački filolog svih vremena, Pero Budmani, najvećih arhivista njihova, Antonije Vučetić, svi su se izjašnjavali kao Srbi. Tu je i Milan Rešetar, najveći lingvista, bečki akademik. Sve dok ih niko nije ugrožavao, Dubrovčani su bili samo Dubrovčani, ali se onda počinje buditi nacionalna svijest tamo. I kad je krenula od Vatikana da se promijeni Zavod Svetog Jeronima i Slavenski i Ilirski, Dubrovčani su se pobunili. Kaže Marko Pijović sa Oksforda da postoji shvaćanje da su te titule poput srpski nastale pod nekakvim utjecajem srpske kancelarije na Dubrovačku i tako dalje. Međutim, Pijović u ovom svom radu kaže da je moguće da je izraz srpski jezik prvo nastao u Dubrovniku. Zašto? Jer Srbi u Nemanjičkoj Srbiji nisu imali potrebe da svoj jezik nazivaju srpskim, kad nema tamo nijednog drugog jezika, oni svoj jezik zovu naš, naški i tako dalje. A Dubrovčani koji su govorili italijanskim su imali potrebu da imenuju taj drugi jezik. I po doktoru Pijoviću s Oksforda, moguće je da je čak naziv srpski jezik nastao u Dubrovniku. Danas kroatisti prešućuju, recimo, da su od Jagića pa nadalje svi smatrali da se radi o istom jeziku. I Šulek, i Mažuranić, svi su oni govorili da je to isti jezik. Svi su oni to govorili. To je jezik koji Haški sud zove BHS. U Jugoslaviji se zvao Hrvatsko-srpski, a Hrvatski sabor ga je 61. nazvao Jugoslavenski. To je jezik kojeg su naši preci zvali naš jezik ili naški. Kroz povijest je nazvan srpski, bosanski, dalmatinski, hrvatski, dubrovački, slovinski, jugoslavenski, raški, ali najčešće ilirski. Jednostavno, sve je to od uvijek jedan južnoslavenski jezik s različitim varijantama. Srbi ga zovu srpski, hrvati, hrvatski, bošnjaci danas bosanski, a u prošlosti slovinski, ilirski, dalmatinski, dubrovački, najčešće naški. Naziv crnogorski izmišljotina Milogorica radi se dakle o jednom istom jeziku na standardološkoj razini. Hrvatski, srpski, bosanski pa i crnogorski su različite varijante istog jezika. To je policentričan jezik poput engleskog, imate British English, Canadian English, Pidgin English koji mi pričamo i tako dalje. I Slobodan Remetić kaže, lingvistički gledano to je sve jedan jezik. A doktorica Kordić kaže da iako postoje razlike, najveći dio jezika je podudaran. Doktorica Kordić kaže najbitnije je da se razumijemo. A razumijemo se, ne bi mogli pratiti ovo predavanje, ili Srbi ili Hrvati. 1905. i s tim ću završiti. Narodna stranka se uzdružuje sa strankom prava u Hrvatsku stranku. Znači to je najdesnija, da kažemo, stranka tada u Hrvatskoj. Najnacionalistička. U programu je stajalo Hrvati i Srbi su jedan narod po krvi i jeziku spojeni nerazdruživo zemljištem na kojem stanuju. Bilo bi dobro da današnji hrvatski desničari prihvate ove riječi svojih osnivača i da počnemo graditi zajedno mjesto da rušimo. A oni koji to neće, podsjetit ću ih riječi bečkog profesora akademika Dubrovčana Milena Rešetara, umro je u Firenciji,
koji u ovom najstarijem dubrovačkom govoru, Glas Srpske akademije, on je inače bio Srbin katolik, dubrovačka historija ništa ne zna da su se trgovci, pomorci ili ribari, kaže on, u gustim hrpama doseljavali u Dubrovnik. Pa zato još uvijek tvrdim, kao što sam tvrdio pred 50 godina, da se u Dubrovniku nije nikad govorilo ni u njemu, ni u cijelom njegovom dijelu dalmatinskim, čakavsko-ikavskim, nego uvijek samo hercegovačkim, štokavsko-jekavskim. Iz te objektivne konstatacije, kaže Rešetar, ja sada ne izvodim nikakvih daljnjih zaključaka, jer su meni Srbi i Hrvati jedan narod po dva imena. Pa ja zato neću nikako reći da se u Dubrovniku nije govorilo hrvatski nego srpski. Ali kome su Srbi i Hrvati dva naroda, taj će morati priznati da je Dubrovnik po jeziku uvijek bio srpski. Evo, potpisujem njegove riječi i toliko za ovo predavanje. Nadam se da vam je bilo korisno. Hvala.